Jelena Rozga i Tomislav Tomašević zajedno za mikrofonom. Da, vodim te na jedan od luđih medijskih partija, Večernjakova ruža. Što kažete na outfit? Ja sam inače osoba koja ne voli odijela nositi, odnosno klasična odijela, tako da idem u ovoj varijanti. Fukse idu na Večernjakovu. Vjerujem da ste svi čuli za Večernjakovu ružu, ali ako postoji ovdje ljudi koji za to nisu, onda ću vas ja kratko poznati. To je jedna od najvećih medijskih nagrada koja se dodjeljuje osobama koje su prošle godini se istaknule u filmu, glazbi, kazalištu, televiziji, digitalu. RTL je bio dominiran u 3 kategorije, osvojili smo i jednu, Mojmira je dobila za TV osobu godine. Imali smo prilike poslušati i mog Ramca Marka Bošnjaka kako zvuči njegova pjesma za Eurosong i vjerujem da će rasturiti, a onda smo na after išli u Kontesu koja je priča sama za sebe. Zavidite kako to kad novinari, glumci i pjevači na istom mjestu partijaju. Ma super. I to vam je ukratko to, neću dalje pričati jer ono što se dogodi na ovakvim partima ostaje uvijek tu.